Prema riječima ministra Zukića, Federalno ministarstvo razvoja, poduzetništva i obrta u protekloj 2015. godini je podržavalo projekte za rast i razvoj malih i srednjih poduzeća. Jedan od najznačajnijih projekata ovog ministarstva je realizacija uredbe o poticaju zapošljavanja. Za ovaj projekt izdvojeno je oko 50 milijuna konvertibilnih maraka. Pare su podijeljene na način da je ovaj okvir od 50 milijuna podijeljen procentualno po kantonima u odnosu na broj nezaposlenih koji imaju manje od 30 godina. I to je neki raster koji je napravljen i podijeljen, raspisan je javni oglas, ovi svi koji sam rekao su se prijavili, sad je kvalifikacija faktički u toku, znači ispitivanje da li ti stvarno ispunjavaju te uslove koji su propisani uredbom i sljedeći korak je potpisivanje ugovora koji se desiti u naredni vjerovatno mjesec dana. Ministarstvo je također u protekloj godini izdvojilo oko 1.300.000 konvertibilnih maraka za jačanje konkurentske sposobnosti prerađivačkog sektora. Uspostavljeno je i radno tijelo koje koordinira s 34 institucije ciljem unapređenja povoljnog poslovnog okruženja za mala i srednja poduzeća. Postoje 34 mapirane institucije i detektovano preko 100 određenih, ja ću ih uslovno nazvati neuralgičnih tačaka, koje bi trebalo faktički prilagoditi standardima Europske unije, a sve to u svrhu stvaranja boljeg, lakšeg poslovnog ambijenta za subjekte malih i srednjih preduzeća. Iz ministarstva su istaknuli i sudjelovanje u programu certifikacije. Trenutno se u ovom procesu nalazi 8 općina. Sam proces projekta certificiranja općina za povoljno poslovno okruženje, kako je ministar kazao svojim uvodnim izlaganjima, traži da općinske službe, općinski odjel gospodarstva budu na usluzi pod broj 1 domaćim, a i stranim investitorima, da ispunjavaju 12 kriterija i 80 podkriterija, a sve u svrhu da se izađe u susret nekoj predinvesticionoj fazi, investicionoj i postinvesticionoj. Kada je riječ o aktivnostima koje ministarstvo planira u idućem razdoblju, ministar Zukić je između ostalog istaknuo izradu nove zakonske regulative u području poticanja razvoja malog gospodarstva i poduzetničke infrastrukture, izradu novog zakonskog rješenja iz područja obrtništva te usklađivanje sustava obrtnog registra s novom zakonskom regulativom.